Međutim, mi, to jest ja podnosim ovdje kaznenu prijavu protiv Milana Bandića zbog kaznenog djela zlouporaba položaja i ovlasti, primanja mita i počinjenja kaznenih djela u sastavu zločinačkog udruženja, kako se nitko ne bi pravio blesa. Znači, iako bi trebali po službenoj dužnosti djelovati, podnosim kaznenu prijavu kako ne bi bilo da nisu znali ili nisu vidjeli. I kako bi na kraju izvijestili me o tome što su na kraju napravili. Znači, ova žičara nije projekt za dizanje izletnika na vrh Sljemena, nego je ovo projekt za dizanje love. Za dizanje love koje, potpuno sam uvjeren, će biti korištena na način da se ilegalno financira kampanja Milana Bandića na sljedećim lokalnim izborima. Izvlači novac iz gradske blagajne, ovo je projekt kojim Milan Bandić pokušava ostati na vlasti na sljedećim lokalnim izborima. I zato, unatoč tome što je podnošenje kaznenih prijava protiv Milana Bandića Sizifov posao, budući da je 7 godina traje još uvijek sudski postupak bez nepravomoćne čak presude protiv Milana Bandića u aferi Agram, mi i dalje podnosimo ovu kaznenu prijavu jer je ovo, jer DORH i USKOK imaju apsolutnu dužnost da reagiraju što prije da se ovo raščisti kako ne bi utjecalo na lokalne izbore koje su u svibnju sljedeće godine.